Dobro jutro. Evo danas je prva neradna nedjelja, 17.11.2024. godine u Federaciji BH. I evo vidimo, ne radi ni Konzum. Da se razumijemo, ne tražimo da nešto kupimo, već samo da vidimo da je to konačno krenulo. Jutro je maglovito i prohladno. Temperatura ispod ništice. Nedjelja je i evo da vidimo još Best također ne radi. Crvena jabuka trgovina ne radi. Kafić radi. Kafići ugostiteljske radnje rade, pekare rade. Evo recimo Maestral ne radi. On već duže vrijeme ne radi nedjeljom i to je svaku pohvalu. Benzinske rade. Pekare rade, to je dopušteno da se radi. I naravno, vidi se to po kupcima koji dolaze po pekarske proizvode. Mnoga poduzeća već i duže vrijeme ne rade nedjeljom. Tipo Vujević nije nikad radio nedjeljom. Fani ova firma su fani, čini mi se Nikalea, nisam siguran. A vidimo to da danas ne rade i to je super. Ništa ne radi. Izgleda nevjerovatno. Kristal svakako nije radio. Ovdje radi ovakove kao Jacks Doner. Dalje god nećemo nići. Fisov parking prazan. Nevjerovatno. Sve se može kad se hoće. Prazni pred tržnim centrima, onda će biti gužva po gradu za parkiranje, općenito svugdje. Autopijaca. Autopijaca, ponuda, tako. Mogla biti možda i bolja. Određene djelatnosti rade kao benzinske, kao pekare. U suštini kad pogledate, nešto se pomaklo sa mrtve točke, ide se naprijed, sporo, ali ide se naprijed. Neke djelatnosti jednostavno moraju raditi, rade i za veće praznike, za Novu godinu recimo.
samo neke branše moraju biti stalno aktivne. Da se naglasi, ići će još tri zakona. To će biti zakon o e-trgovini, kontroli cijena i zaštiti potrošača. Mogu dakle raditi cvjećare i pojedine djelatnosti koje nisu trgovačke. A gradovi i općine moći će tražiti u nekim slučajima izuzeće. Ne mogu. Citroen već duže vrijeme ne radi nedjeljom. Evo, mi ćemo se ovdje parkirati. Hvala lijepa. Evo, za početak jedan blagi korak naprijed.